Naša budućnost ovisi o izvrsnosti, inovativnosti i kreativnosti naših mladih. Stoga novi kurikulumi trebaju pripremiti mlade za poslove koji se traže na tržištu rada. Pritom, kroz hrvatsku povijest, hrvatski jezik i hrvatsku kulturu želimo učvrstiti identitet naše djece i ugraditi ljubav prema domovini. To treba dati naš školski sustav hrvatskoj mladosti.